pozdravljam u svoje ime i u ime Autokluba Sesvete. Posebno bih pozdravio gospodu iz Ministarstva unutarnjih poslova, gospodu iz Hrvatskog autokluba, predstavnika grada Zagreba i ravnateljicu osnovne škole sa njezinim suradnicima koji su nam omogućili da se tu danas nađemo i ostale prisutne goste. Danas će učenici natjecati se sigurno u prometu. Najbolji koji će biti ići će na državno natjecanje koje će se održati u Rovinju 18.5. I još par riječi na kraju. Želim svim natjecateljima puno uspjeha, znanja i vještine na današnjem natjecanju. Hvala.